U Republici Srpskoj sutra ujutro oblačno, suvo i veoma hladno sa mrazem. Tokom dana je moguće slabo provejavanje snijega u višim predjelima. Do kraja dana će biti malo do umjereno oblačno i suvo. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od minus 3 do 3, dok će sutra biti od minus 2 do 4 stepena. U nedjelju ujutro oblačno, suvo i hladno sa mrazem. Tokom dana oblačno sa slabom kišom. Krajem dana snijeg će padati na istoku na visini. Dnevna temperatura vazduha od 1 do 6 stepeni. U ponedjeljak ujutro oblačno, u sjevernim i sjeveroistočnim krajevima, kao i na jugu će padati kiša, na istoku i u višim predjelima sa snijegom. Najviša dnevna temperatura vazduha od 2 do 8 stepeni. U utorak ujutro umjereno do potpuno oblačno, moguća slaba susnježica, a na istoku na visini sa snijegom. Slično će vrijeme biti i tokom dana. Najviša dnevna temperatura vazduha od 1 do 7 stepeni Celzusovih.